Evo, prije samog završetka Europskog vijeća, imamo sad malu pauzu do 8 na večer. Želio bih izvijestiti o najbitnijim današnjim zaključcima. Prvo što je za Hrvatsku posebno važno, Europsko vijeće je pozdravilo hrvatsko članstvo u šengenskom prostoru od 1. siječnja ove godine. Dakle, svi šefovi država i vlada su nam čestitali i zahvalili na reformama koje smo poduzeli, te se vesele da smo evo zajedno i sa europodručjem koje smo pozdravili u zaključcima iz lipnja, sada učinili to ponovo za Schengen na ovim zaključcima u Europskog vijeća u prosincu. Druga važna tema za Hrvatsku da je Europsko vijeće danas dodijelilo status kandidata Bosni i Hercegovini. Nakon više od 6,5 godina od trenutka podnošenja zahtjeva za članstvo, Hrvatska je kontinuirano, konzistentno podržavala Bosnu i Hercegovinu na njenom europskom putu i u vrijeme podnošenja zahtjeva za članstvo i u međuvremenu, i drago nam je da je evo ove godine nakon izbora i u izvješću Europske komisije bila vrlo jasna potpora da se dodijeli status i danas smo i o tome raspravljali. Meni je drago da je upravo sa današnjim sastankom Europskog vijeća koincidirao i sastanak političkih stranaka u Bosni i Hercegovini, gdje je postignut dogovor o koaliciji na državnoj razini, što upućuje na jasan zaključak da je situacija nakon ovih izbora znatno drukčija nego prije 4 godine, a takva funkcionalnost i ambicija za reformom omogućit će Bosni i Hercegovini da brže napreduje prema Europskoj uniji, a Hrvatska će, kao što sam to puno puta rekao, kao prijateljska zemlja, susjedna zemlja, iskreno na tom putu pomoći. Mi smo danas razgovarali naravno i o Ukrajini, obratio se jutros predsjednik Zelenski. Još jednom je potvrđena vrlo jasna privrženost Europske unije da pomogne Ukrajini na različite načine, uključivši i EU vojnu misiju pomoći Ukrajini, koja se direktno nalazi u našim zaključcima, čini mi se u 3. ili u 4. paragrafu, i oko koje ovdje vlada široki konsenzus. Također razgovarali smo i o pitanju energetike, usvojili smo zaključke. Ono što je bit, a to je danas bilo sasvim jasno, da ministri energetike koji će ponovno, nakon što su već bili ovoga tjedna u Briselu, nakon Europskog vijeća doći ponovno u Brisel u ponedjeljak, imaju zadaću da postignu dogovor o tim mehanizmima ograničavanja cijene plina, čime bi se naravno utjecalo na ukupnu ekonomsku i financijsku situaciju u Europi i čime bismo na određeni način smanjili pritisak na vlade, na Europsku uniju, da svojim intervencijama i subvencijama pomaže i građanima i gospodarstvu i različitim institucijama industriji kako bi mogli iznaći sredstva za plaćanje energenata. Evo, ukratko, to je ono što je najbitnije. Bilo je tu još nekih drugih tema, ali mislim da je ovo najvažnije sa aspekta Hrvatske. Bilo je nekih rezervi Poljske što se tiče financijskog paketa Ukrajine, to je otklonjeno. Pa vodili su se razgovori, mahom je to bilo paralelno sa našim sastankom, na sastancima stalnih predstavnika, ali uvijek se nastoji postići konsenzus. Kad je bio summit u Lipnju, gdje je uvršten taj zaključak, u zaključke je uvršten taj pozitivan poguranac, ajmo reći, za BiH. Iz Hrvatske i od predsjednika Republike i dijela oporbe bilo apela da Hrvatska blokira tada da dodjeljivanje statusa Ukrajini, ako ne može BiH, ne može ni Ukrajina. Retrospektivno sad, kad na kraju godine ipak je i BiH dobila taj status kandidata, po istom zapravo receptu kao i Ukrajina. I kad je ispunila neke ove uvjete, neki pomaci se događaju u samoj BiH, bilo je i od predsjednika Republike izjava da nema šanse da oni ispune te uvjete. Kako sad gledate na sve to? Jer bili ste i pod pritiskom da blokirate zbog BiH Ukrajine. Nisam bio pod nikakvim pritiskom, pa mi donosimo svoje odluke koje su uvijek principijalne i konzistentne. Nije dolazilo u obzir da mi blokiramo davanje statusa kandidata Ukrajini ili Moldovi ili kondicioniranog statusa kandidata Gruziji, nego naprotiv, zahvaljujući Hrvatskoj i baš našoj intervenciji, tadašnje izričaj paragrafa koji se odnosio na Bosnu i Hercegovini omogućio da komisija izađe sa onako pozitivnim izvješćem i da se danas ova odluka donese. Prema tome, u ovoj godini isporuke, ja ću to ponoviti ne znam koliko puta, i Schengen, i europodručje, i sutra 700 milijuna eura za nacionalni plan oporavka i otpornosti, i Schmidtova odluka na dan izbora u Bosni i Hercegovini, i danas kandidatski status Bosni i Hercegovini, i odluka da se konačno riješi pitanje izbjegavanja dvostrukog oporezivanja sa SAD-om,
ulazak u Global Entry program. Mislim da je Hrvatska što se tiče vanjsko-političkih tema, ali one su u biti svaka je strateški cilj hrvatske državne politike, napravila enormne iskorake. Ovo je zaista godina koju ćemo dugo, dugo pamtiti. To, vjerujte mi, svi kolege vide i itekako pozdravljaju i čestite. Što očekujete sutra, kakav ishod glasanja u Saboru, ako ne skupite dvotrećinsku većinu, hoće li to onda ipak biti jedan poraz na kraju godine isporuke? Ne, odgovornost, ja to cijelo vrijeme govorim na oporbi, dakle HDZ je tu jasan, parlamentarna većina je jasna, pozicija Europskog vijeća je jasna, vijeća ministara je jasna, nema ničeg normalnijeg i prirodnijeg nego da Hrvatska sa svojim iskustvom sudjeluje, participira u jednoj određenoj mjeri, pomogne Ukrajini u kontekstu vojne misije Europske unije. Ja vjerujem da je većina političkih aktera svjesna svoje odgovornosti i sutra će pokazati kako vide svoj glas i svoju političku odgovornost u Saboru. Dakle, u potpunosti odgovornost na onima koji dvoje, ne na onima koji su za. Pa vjerujete li da ćete imati taj 101 glas? Ne radi se da li ću ga ja imati. Stvar je o Hrvatskoj, da li će oni koji dvoje odabrati da je nešto dobro, a ne odabrati nešto što nije dobro. Pa što vam javlja Bačić, recimo? Jel imate informacije iz Sabora? Jel prikupljeno? Ne, nemam nikakvih novih informacija, odnosno ono što oni govore u Zagrebu. Ne znam, nisu oni jedini u Hrvatskom saboru. Što se tiče Bosne i Hercegovine, svi znamo da posao zapravo tek sad počne nakon kandidatskog statusa. Uopće je rečeno da se sprema neki akcijski plan, da im se pomogne i olakša da ispune ove neke duže, najnužnije uvjete. Što će Hrvatska, koji plan Hrvatska vlada ima oko pomoći Bosni i Hercegovini, da ipak počne dalje ispunjavati i nastaviti Dva su tipa pomoći. Prvi je snažna politička i diplomatska operativna podrška koju mi stalno dajemo ovdje u različitim institucijama, je li to vijeće, je li to razgovori s komisijom, je li to kroz naše zastupnike u Europskom parlamentu. Druga je stručna ekspertiza. Hrvatska ima jako puno stručnjaka koji imaju još uvijek poprilično ipak svježe znanje o procesu pristupanja, prilagodbi, reformi, provedbi sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, preuzimanju pravne stečevine, sve su to aktivnosti u koje Hrvatska može pomoći. I treće, što je najvažnije, intenziviranje međusobnih odnosa, a to je dinamiziranje i političkih kontakata sa novim sastavom vijeća ministara, rješavanje niza pitanja koje mogu pomoći Bosni i Hercegovini na europskom putu. Dakle, mi smo tu spremni da pomognemo maksimalno. Pa ono što je jako važno, važno je da ta refleksija europske ambicije Bosne i Hercegovine kroz dodjelu statusa kandidata zaživi prije svega među institucijama, među političkim strankama, među onima koji su najodgovorniji za provođenje reformi, a isto tako da svi građani u Bosni i Hercegovini, svi narodi razumiju da je ovo signal ipak otvaranja vrata Europe prema Bosni i Hercegovini. To je ono što je najbitnije. A što se tiče nekih ovako brojeva koji se bacaju u eter bez nekih detalja, ja mislim da je pokazano u proteklih nekoliko godina sa svakim novim paketom ekonomske pomoći koje dolazi od strane Europske unije, bilo da je riječ o energetici, bilo da je riječ o prometnoj infrastrukturi ili bilo kojim drugim ulaganjima, da je sve snažniji i sve veći. Tako da će i ovaj status kandidata omogućiti Bosni i Hercegovini bude korisnik i više financijskih sredstava. Da li će biti točno 2 milijarde, to ćemo još malo vidjeti. Da li već bilo reći o Zapadnom Balkanu i konkretno o tenzijama na severu Kosova? Ne, ne, danas nije bilo to tema uopće. Hrvatski vojnici su isto? Mislim da ne, ne djeluje mi tako. Hrvatski vojnici su isto prisutni na Kosovu u sastavu međunarodnih snaga. Uh-huh. Vidjeli smo posljednjih dana je bilo i nekih napada na Eulex. Uh-huh. Dobivate li vi kakve briefinge? Postoji li tu kakva opasnost pa i za hrvatske vojnike koji su na Kosovu? Nemamo nikakvih posebnih saznanja da je bilo kod hrvatskog kontingenta KFOR-a bio u opasnosti. I što, kako procjenjujete šanse Kosova? Danas je Kosovo podnijelo zahtjev za članstvo u EU. Koliko mislite Bosna i Hercegovina dakle, čekala 6 godina na status kandidata? Šanse za Kosovo, kojom brzinom bi mogli?
Pa teško je to sada procijeniti u vremenskim okvirima. Ja sam u svakom slučaju već danas dao jednu izjavu i pozdravio sam podnošenje zahtjeva koje je u Pragu učinio premijer Kosova Albin Kurti. Ako gledamo realno, Srbija i Crna Gora, ili Crna Gora i Srbija tim redom, jer je Crna Gora još više podmakla u pristupnim pregovorima, pregovaraju već dugi niz godina, napreduju, ispunjavaju kriterije, bilo po poglavljima 35 poglavlja Akija, ali po ovim novim klasterima u metodologiji koja se promijenila 2020. za vrijeme hrvatskog predsjedanja. Konačno su nakon puno napora krenuli i prema pristupnim pregovorima i Sjeverna Makedonija i Albanija. Bosna i Hercegovina je danas dobila status kandidata, što je jako dobro. I normalno je da onda i Kosovo gleda kako da ide ubrzanom dinamikom u odnosu na ovo što je bilo sada. Tako da, s obzirom da su kosovske vlasti to najavile već prije nekog vremena, to za nas nije bilo iznenađenje i vjerujemo da će i njihov zahtjev za članstvo biti adekvatno valoriziran. Dakle, prvo rasprava unutar vijeća, onda znate kako to ide prema komisiji i onda procedure. Možda sport još, evo sad kad znamo protivnik, kako ste prognoze za treće mjesto i hoćete ići na dođe? Pa nadamo se najboljem. Ja mislim da je hrvatska nogometna reprezentacija još jednom na velikoj svjetskoj smotri nogometa ostvarila sjajan rezultat. Biti dva prvenstva za redom među četiri je na objektivno gledano fascinantan uspjeh. Nema ko ovdje ne spominje hrvatsku reprezentaciju i ne čestita na tim uspjesima. Nadamo se pobjedi protiv Maroka, vjerujem da će se ekipa konsolidirati i da ćemo ih onda svi skupa veselo i zadovoljno dočekati u nedjelju. Šta kažeš o drugi? Hoće. Evo upravo smo danas to dogovorio sa predsjednicom Europske komisije Ursulom von der Leyen. Komisija je podržavala Hrvatsku i na putu za europodručje i na putu za šengenski prostor i dogovorili smo da dođe u Hrvatsku. Će li biti neko slavlje? Poseban doček nove godine Eura, Šengena? Pa nećemo sad ovim okolnostima nešto posebno, ali ćemo to primjereno obilježiti prvoga kad ona dođe. Još u sportu, među liderima koji su vam komentirali rezultat Hrvatske u polufinalu, šta kažu lideri oko Sokolova njihova? Je li bio 11. ili nije bio 11? Ma nismo ulazili u te detalje. Oni su općenito zadovoljni sa nastupom hrvatske reprezentacije. Vidite i sami da je od država članica Europske unije među četiri su ostale samo Francuska i Hrvatska. Prema tome, to već dovoljno govori. Ili o francuskom predsjedniku što nismo opet skupali u finalu? Pa dobro, više je nama žao nego njemu. Njegova ekipa ušla u finale i mislim da je zadovoljan. On je sinoć bio na utakmici, vratio se valjda noćas, tako da je bio dobro raspoložen i njemu smo isto tako čestitali na finalu i to su lijepi uspjesi. Eto, hvala vam puno, vidimo se i svako dobro. Sretan Božić, jer mi sutra rano idemo nazad. Doviđenje. Dobro, ćemo malo.